Dragi gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Domagoj Novokmet, a ovo je Dnevnik N1, koji je danas, nažalost, najvećim dijelom u znaku koronavirusa. Početak školske godine sve je bliže, a učenici, roditelji i učitelji sve su nervozniji. Još uvijek se ne zna kako će biti organizirana nastava. Nemaju samo nastavnici korona probleme. Turistička sezona i dalje je neizvjesna, a zdravstveni sustav ulazi u novo teško razdoblje. Jesen donosi nove izazove u borbi s pandemijom. Obiteljski liječnici poručuju da su na izmaku snaga, traže hitne promjene. Strogo praćenje turista u vrijeme korone otkrilo je ogroman raskorak između broja turista koji evidentira MUP i onoga koji evidentira Hrvatska turistička zajednica, gdje su nestale stotine tisuća stranaca. Još uvijek ništa od optužnice u glavnom slučaju Agrokor, nakon što je instruktivni rok za istragu probilo za više od godinu dana, Državno odvjetništvo zatražilo je dodatnih 30 dana za podizanje optužnice. Situacija u Bjelorusiji sve napetija, stotine tisuća ljudi jučer su se okupile u Minsku, a Aleksandra Lukašenka danas su radnici u štrajku dočekali zvižducima i skandiranjem odlazi, odlazi. Evo kako izgleda današnja situacija vezana za koronavirus. U 14 sati 85 novo zaraženih na području Hrvatske, ukupno 1236 aktivnih slučajeva. Na bolničkom liječenju je 126 osoba, na respiratoru je 11 pacijenata, a ono što je svakako optimistična vijest danas, nema na sreću novih preminulih. No to su i dalje problemi s kojima se Hrvatska mora boriti iz dana u dan. Ostanite s nama u Dnevniku, time ćemo se baviti u sljedećim minutama. Anja Perković danas prati sve ono što se događa vezano za pandemiju u Hrvatskoj. Anja, na sreću nemamo danas novih preminulih, ali daleko smo od toga da bismo situaciju mogli nazvati mirnom. Što je sa školarcima? Oni su posebno nervozni. Da, upravo tako. Kao što si sam rekao, daleko smo od situacije, odnosno od mirne situacije. Ako pogledamo broj novo oboljelih posljednjih nekoliko dana, podsjetimo, imali smo i rekord od početka pandemije. Dakle, više od 200 novo oboljelih zabilježeno je u jednom razdoblju, odnosno u jednom danu. Potom je ta brojka varirala oko 100, a evo danas možda i malo optimističnije vijesti, tek 85 novo oboljelih. Međutim, situacija, dakle, kao što sam rekla, nije mirna obzirom na to da imamo i veliki broj turista koji i dalje odmara u Hrvatskoj, ali isto tako i velike gužve su zabilježene kako proteklog vikenda, tako i tijekom današnjeg dana na drive-in testiranju. Bilo je tu, dakle, i povratnika s mora, odnosno obitelji, ali i svih onih koji su provodili protekle dane na Jadranskoj obali. Naravno, bilo je tu i turista, jer dio njih, dio stranih državljana, naravno, mora im priložiti i negativan PCR test ukoliko u svojoj matičnoj zemlji želi izbjeći 10-dnevnu, odnosno dvotjednu karantenu. Da je testiranje mnogo, govori i činjenica o tome da je i koronavirus potvrđen u Hrvatskom saboru. Naime, saborski zaštitar je pozitivan na koronavirus nakon što je samoinicijativno otišao obaviti test, nakon što je osjetio simptome. Naravno, svi kontakti su evidentirani i dio njih je poslan, dakle, iz mjera predostrožnosti, dakle, određena im je i mjera samoizolacije. Naravno, sve njih zamijenili su djelatnici koji su bili na godišnjem odmoru. No sve u svemu, kada je riječ o brojkama, čini se kako broj pozitivnih, odnosno potvrđenih slučajeva i nije apsolutna mjera kada je riječ o koronavirusu, odnosno epidemiološkoj situaciji u Hrvatskoj. Pa poslušajmo što je kazao prvi epidemiolog Krunoslav Capak.
Mislim, sasvim sigurno imamo više oboljelih od onih koje uspijemo dijagnosticirati sa PCR testom. To smo i dokazali našim serološkim testiranjem. Dakle, negdje 25 do 30 puta je veći broj ljudi koji su došli u kontakt sa koronavirusom od onog broja koje smo mi detektirali sa PCR testom, definitivno dijagnosticirali COVID. A to da ljudi ne padaju po cesti, to je odlična vijest. Dakle, bolest nije tako teška i nemamo toliko puno zaraženih u Hrvatskoj da bi nas to trebalo zabrinjavati. U kojima i dalje iz dana u dan brojimo novo zaražene i strahujemo od onoga što se naziva eksponencijalnim rastom. Približavamo se i novoj školskoj godini. Provjeravali se i danas i koliko je sustav spreman ili nije spreman i kako bi to moglo utjecati na djecu. U svakom slučaju možemo reći kako su i djeca, dakle učenici, ali njihovi roditelji, pa i svi oni koji rade u školstvu, da su doista nervozni, obzirom da je ostalo tek 3 tjedna do početka nove školske godine, a još uvijek se ne zna kako će ona izgledati. S druge strane, iz resornog ministarstva ovih dana doista šalju poruku kako se sve ide prema tome da se djeca vrate u školske klupe, međutim, zasigurno je kako će epidemiološka situacija biti ključna, prema njoj će se voditi. Također razmišlja se i o modelima koji se primjenjuju već sada i u nekim drugim europskim zemljama. Postavlja se pitanje kako pravilno zapravo napraviti odjeljenja, kako ne miješati učenike, koje sve mjere možda trebaju poduzeti, kako i sami učenici od onih najmlađih pa do onih nešto starijih. Naravno, tu su i rizične skupine, kako i sami učenici koji možda imaju nekakvih zdravstvenih poteškoća, tako i nastavno, odnosno nenastavno osoblje. Pitanje maski je pitanje koje se nameće samo po sebi prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji i čini se kako djeca do 10 godina ne bi trebala nositi masku. Međutim, situacija je znatno drugačija sa višim uzrastima. Ono što je sasvim sigurno jest kako će se sutra sastati i radna skupina, odnosno ekspertna skupina u Ministarstvu zdravstva koju će činiti 23 člana, od čega i epidemiolozi i znanstvenici, ali i osnivači škola, ravnatelji i sindikati. U svakom slučaju i dalje je veliko pitanje kako će doista izgledati škola, hoće li se ona održati na onaj klasičan način kada će učenici ući u svoje školske klupe ili pak možda možemo vidjeti i očekivati nekakav scenarij kombiniranog, odnosno online škole, pa pogledamo više u prilogu. Bliži se početak nove školske godine, a radna skupina tek sastavlja niz mjera i preporuka kako bi učenici, prema svemu sudeći, mogli sigurno u školske klupe. No zadnju riječ imat će epidemiološka situacija. Različite države su različito postupile. Dakle, neke su uvele maske samo u nahodnicima, neke imaju učionici, fizička distanca učenika. Škole ćemo onda vidjeti kako će škole, kako sad stvari stoje, kreću prema planiranom, a ja bih ostavio ipak ovoj radnoj skupini da donese konkretne mjere. Dok druge europske zemlje imaju gotovu strategiju, hrvatsko školstvo je tek treba donijeti. Do tada s najviše novih slučajeva i dalje prednjači grad Zagreb, koji ima i najviše obrazovnih ustanova. Testira se maksimalnim kapacitetom jer većina su povratnici s mora. Imamo kapacitete, dakle, negdje oko 500 uzoraka, odnosno nešto više, malo od 500 uzoraka dnevno samih PCR analiza. Moram vam reći da evo tijekom jučerašnjeg dana i prekjučerašnjeg, dakle vrijeme vikenda, više od 300 brisanja smo imali. Ne samo analiza, nego brisanje na našem drive-inu. U Zagrebu situaciju težava i sanacija 175 škola oštećenih potresom. Mnogi učenici pratit će nastavu na nekoj drugoj lokaciji u nekim drugim uvjetima. To je da će nastava biti skraćena sa 45 minuta na 40, da bi taj razmak između jedne škole i druge, odnosno između jedne smjene i druge, bio duži da bi se mogli dezinficirati prostori, a kakav oblik dezinfekcije i koje mjere ćemo trebati poduzeti, to ćemo također dobiti od Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Cilj je vratiti djecu sigurno u škole, ističu danima iz resornog ministarstva, no neki roditelji traže mogućnost izbora, odnosno online nastave. Uputili su i dopis u kojem predlažu hibridnu nastavu u manjim grupama s kraćim satovima. Kad je oformljeno ministarstvo, je isti čas trebalo početi donositi
planove kako ići dalje, jer druge zemlje su to već napravile, službeno imaju dva ili tri scenarija u zavisnosti o jačini epidemije kod njih. U uredu dječje pravobraniteljice smatraju kako se radna skupina trebala oformiti mnogo ranije. Sada imaju svakodnevne upite zabrinutih roditelja, a vremena je sve manje. Važno je da roditelji, djeca, nastavnici dobiju jasne, strukturirane i predvidive upute o tome kako će se provoditi nastava, kako će biti organizirana nastava, kako će biti osigurano provođenje epidemioloških mjera i sve druge potrebne informacije kako bi se izbjegla bilo kakva dodatna konfuzija i stres. Ostala su tek 3 tjedna do početka školske godine, a plana niti na vidiku. Hoće li ići svi u školu, hoće li ići u više manjih grupa ili nekoliko puta tjedno, što s maskama, opremom ili online nastavom? Učenici, roditelji i nastavnici odgovorima se nadaju što prije. Anja Perković, N1 Zagreb. Najglasnije kritike upravo idu prema Ministarstvu znanosti i obrazovanja na zakašnjelu reakciju, odnosno poručuju kako se ekspertna skupina trebala zasigurno sastati i mnogo prije. Možemo reći kako za sada s onim što raspolažemo i ministarstvo zapravo raspolaže sa 3 potencijalna scenarija, najjednostavnije rečeno, dakle klasična škola, kombinirana škola ili isključivo online nastava. Kao što sam rekla ranije, ministarstvo će napraviti više manje sve da se učenici vrate u škole, a sutra oko podneva bismo mogli zasigurno dobiti i više informacija, obzirom da će se održati i taj sastanak radne skupine, nakon čega bismo možda i mogli znati u kojem smjeru će krenuti ove godine hrvatsko školstvo. Rujan je sve bliže, odgovore nestrpljivo čekamo. Anja, tebi za danas hvala. A hoćemo li i svi mi, a ne samo učenici, ove jesene živjeti po novim pravilima? Iz nacionalnog stožera izbjegavaju odgovoriti na to pitanje dok čekaju odluku Ustavnog suda o svojim ovlastima, ali i o pojedinim odlukama. Nakon završetka glavne turističke sezone, čeka li nas doista jesen u kojoj će stožer trenirati strogoću i nametnuti nove, oštre i ustavno sporne mjere? Hoćemo li, na primjer, biti prisiljeni nositi maske čak i na otvorenom? Je li ta mjera makar teoretski doista već na stolu? Teorija je jedno. Praksa pokazuje ipak da smo na vanjskim prostorima zaštićeni. Fizička distanca i pridržavanje higijene bili bi sasvim dovoljni, kaže Božinović, kad bi se opet teoretski doista mogli u svim situacijama osigurati. Mislim da je ovaj pristup u kojem zapravo ukazujemo na ono što bi bili najbolji prihvatljivi obrasci ponašanja, najbolji. Da je to puno bolje nego inzistirati i provoditi nekakve mjere koje mogu imati prizvuk represije. Dakle, ako vjerovati stožeru, takvih planova u ovom trenutku nema. Meni se čini da ste vi željni novih mjera, pa mislim da su to više manje špekulacije. Dakle, neće ljudi po ulicama morati obavezno nositi maske. To sigurno ne znači da neće biti kontroverzi. Niz europskih zemalja ovih dana donio je odluke o ograničenju rada ili zatvaranju diskoteka i noćnih klubova. Dok mnogima nije jasno što je Hrvatska toliko čekala, ugostiteljima su takve paušalne odluke nepravedne i ustavno sporne. Sva osoblje na testiranje, 14 dana zatvaranje, osoblje u samoizolaciju i riješena stvar. I kad se to bude ponavljalo, onda će se svi početi pridržavati mjera. Jako je to jednostavno, jer sada na ovaj način se ugrožava one koji žele pošteno i transparentno radi, poštujući preporuke, oni su sada kažnjeni zbog onih koji nisu. Možda prvi koji je još u travnju zatražio mišljenje Ustavnog suda o navodno nelegalnim odlukama stožera, proziva Ustavni sud. Austrijski Ustavni sud je prije nekoliko tjedana reagirao i ukinuo određene odluke koje su se donosile u Austriji za vrijeme epidemije zbog toga što su neprimjereno narušavale prava građanki i građana Austrije. Naš Ustavni sud je za razliku od njih otišao na godišnji odmor. To smatram izuzetno neozbiljnim, to smatram neprimjerenim. Iz Ustavnog suda za N1
poručuju, rade i tijekom ljetne stanke. Najprije će ocjenjivati ustavnost zakona kojima su stožeru date ovlasti ograničenja temeljnih prava, a nakon toga ustavnost i zakonitost pojedinih odluka stožera. Prve odluke Ustavnog suda mogu se očekivati tijekom rujna. Ako je netko podnio novi prijedlog za ocjenu ustavnosti odluka u vezi nošenja maski, uputit će se vladi na očitovanje ukoliko se vlada nije već ranije očitovala o takvim ili sličnim prijedlozima. U vladi i u stožeru naravno uvjereni su položaj stožera ustavno je nesporan. Ukoliko Ustavni sud donese odluku da neki od tih zakona ili neki od mjera koje smo mi donijeli nisu u skladu sa Ustavom, to će se naravno korigirati. Ali je bitno da bude neko operativno tijelo koje dnevno može donositi odluke koje se tiču zaštite zdravlja i života naših građana. No što ako? Plan B i plan C, kaže šef stožera, i dalje je osigurati samo dovoljan fizički razmak i pojačati to nošenje maski u zatvorenom. Mislim, što predlaže predsjednik Republike? Ja nisam primijetio da je itko predložio bilo što drugo od onoga što radi nacionalni stožer. Pa jest, predsjednik Republike je predložio, kako ne? Ne znam. Božinović nam poslije objašnjava. Nije se pravio blesav, zna za Milanovićeve prijedloge koji se svode na uvođenje izvanrednog stanja, ali misli na konkretne nove epidemiološke mjere, a takvih nema. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. Analizirajući situaciju u zdravstvenom sustavu, mediji uglavnom prate bolnički sustav, broje respiratore i bolničke dugove. U međuvremenu obiteljski liječnici upozoravaju da su na njih svi zaboravili. Od ministra Beroša traže hitnu pomoć kako se njihov sustav ne bi raspao. Mlađi odlaze u inozemstvo, stariji u mirovinu. Liječnika u Hrvatskoj nema dovoljno, a oni koji rade imaju previše administracije i pacijenata. Posao im otežava i korona kriza. Već sada strahuju od kraha zdravstvenog sustava s početkom jeseni. Moram reći da je to za neke zbilja i za nas većinu strašno. Mi radimo po 2 do 3 ambulante. To vam je broj posjeta i do 200 i preko 200 dnevno. To je nemoguće sve zapravo podmiriti, niti na sve telefonske pozive, niti na sve mailove odgovoriti. Jedan liječnik ima i do 2000 pacijenata. Telefoni im neprestano zvone, a mailovi stižu svake minute. I zajedno s medicinskim sestrama ne stižu izvršiti sve obveze. Zato rješenje vide u zapošljavanju još jednog člana tima. Kako možemo rasteretiti? Na način da što više informatiziramo cijeli sustav, na način da se za javljanje na telefone ili na druge komunikacijske kanale, mailove itd., ako je ikako moguće normalno rasterete liječnici i medicinsko osoblje zapošljavanjem dodatnog administratora u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, odnosno u obiteljskoj medicini. U Hrvatskoj trenutno nedostaje 287 liječnika, no uskoro bi se taj broj mogao povećati, jer njih 160 već sada ispunjava uvjete za mirovinu, a još 660 ispunit će ih vrlo brzo. Oni koji dolaze s fakulteta uglavnom ne žele potpisivati ugovore o usavršavanju niti raditi u ambulantama. Čak niti ne želi ući bilo u sustav primarne zdravstvene zaštite kao nositelj ambulante, jer tamo isto morate potpisati ugovor o specijalističkom usavršavanju, vući na sebe penalizacijski ugovor i onda ako vam se taj dio ne svidi plaćati penale i zapravo vraćati dug državi kao da niste ništa odradili, a radi se o zapravo ugovoru o radu. Liječnici poručuju kako ovako ne ide dalje, pa su ministru Berošu napisali otvoreno pismo i zatražili hitan sastanak s njim odmah po povratku s godišnjeg odmora. Iz ministarstva obećaju da će za stol sjesti početkom rujna. Ministarstvo zdravstva prati stanje odlazaka doktora iz primarne zdravstvene zaštite u mirovinu i naravno da smo svjesni činjenice i mogućih problema koji će biti kroz nekakvih 5 godina kada zapravo negdje preko 30% liječnika navršava 65 godina. Osim u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, liječnika je premalo među pedijatrima, ginekolozima i stomatolozima. I to posljednjih 10 godina, no strah je sada još veći, jer osim koronavirusa na jesenih čekaju gripa i novi preventivni programi. Iz ministarstva uzvraćaju, u pripremi su 504 ugovora o specijalizaciji koji bi trebali riješiti problem. Ivana Kopčić, N1, Zagreb.
Najprije smo strahovali od potpunog kolapsa sezone, zatim se pojavila nada kako bi nam ljeto ipak moglo olakšati gospodarsku krizu, a završili smo raspravljajući o tome jesmo li previše toga dozvolili turistima i hoće li nam turistički rezultat na kraju odrediti druge zemlje svojim epidemiološkim mjerama. U Rijeci nas se čeka Ranko Stojanac koji je danas provjeravao kako strani turisti reagiraju na nova pravila svojih država. Ranko? Pa Domagoj svakako reagiraju, međutim većini njih je jako žao. Pričali smo s jednom talijanskom obitelji koja je morala itekako zakomplicirati sebe zadnje dane da bi se testirali, ali podsjetimo, Italija i Austrija uveli su obavezna testiranja na ulasku u zemlju ili karantene, naravno za svoje državljane koji se vraćaju sa ljetovanjima. To jest i skupo i kvari ljudima apsolutno ne samo doživlja ljetovanja, već i komplicira život kad se vrate u svoje zemlje. Austrijanci kao tradicionalni gosti ovdje doista su bili utučeni. Ostali su nam još brojni drugi gosti, međutim kako je krenula ta lavina medijska iz drugih zemalja, jer svatko ponovimo čuva svoju ekonomiju, svoje interese, ne bi se začudili da uskoro i neki drugi, primjerice Nijemci, kako se škola bude približavala, budu povlačili svoje građane u matične zemlje. Primjerice danas je i ministar Beroš dao intervju austrijskom kuriru gdje je naveo da se i on založi da taj selektivni pristup parcijalnom rješavanju problema, odnosno, ponovimo još jednom, nije isti broj zaraženih u Primorsko-goranskoj županiji, Istri i Dalmaciji kao jednu od žarišta. Međutim, pitanje je zašto se nitko praktički toga ne drži, niti naša vlada, a niti stranci koji znaju u što se upuštaju, znaju kakav je koji kraj Hrvatske, međutim, ni oni to tretiraju svi u istom smjeru. Međutim, da ima puno tu nesuglasica i u krajnjoj liniji u Hrvatskoj između samih sudionika i dionika cijelog ovog procesa, evo svjedoči ostavka šefa bračkog stožera civilne zaštite koji je izgubio povjerenje u nacionalni stožer. To su sve stvari koje trebaju zabrinjavati. Evo kako je to bilo danas u Opatiji. Gužva od ranog jutra u riječkom drive-inu i tako će biti cijeli dan. Hrvati koji putuju u inozemstvo, ali i brojni turisti na povratku u svoje zemlje. Evo, Talijani iz Kornata. Nije nam bilo uopće lako, ali smo se nekako uspjeli organizirati da se ovdje testiramo prije nego što se vratimo u Italiju. U Italiji još nisu organizirani da naprave test u kratkom vremenu. Nije lako domaćinima. Sve snage su im u pogonu, od matičnog zavoda do kvarnerskih otoka, gdje se već naveliko testiraju turisti. Nalazi se dostavljaju turistima po njihovom dopuštenju, odnosno privoli mailom. Tako da smo uspostavili jedan sustav koji je dovoljno funkcionalan da mislim da će se i kapacitetom i funkcionalnošću prilagoditi ovoj situaciji znatno povećanih potreba. I tako nam odlaze Talijani, pobjegli nam danas i Austrijanci, ostavili samo dojmove. Situacija nije dramatična, evo moram priznati da trenutno nije bilo većih otkaza koji bi ugrozili naše rezultate u kolovozu. Naravno da je pojedinačnih slučajeva bilo, ali evo zajedno s gostima pratimo. Neki od njih dolaze i naredni vikend, naredna dva vikenda u našim hotelima nema slobodnih soba. Nadamo se da će tako i ostati i pratimo zajedno situaciju. Jako smo zadovoljni, sezona je iznenađujuća, ostvarujemo sjajne rezultate, ponavljat će nam stalno vladajući. Ja još jedan put apeliram u ime Ministarstva turizma, naravno, da se svi građani Hrvatske ponašaju odgovorno i da se doista drže svih mjera koje propisuje nacionalni stožer, jer to je najbolji ulog za hrvatsko gospodarstvo i za hrvatski turizam, koji doista, kažem, uspoređujući sa drugima, mi smo izvareni u našim rezultatima. Za to vrijeme postajemo rizični i Englezima, Slovencima, no još su nam vjerni Nijemci i Česi. E kad izgubimo one koji su dolazili iza vrijeme ratova, svaki na svoj način, onda stvarno Ranko Stojanac, N1 Rijeka. A kako to gledaju ljudi iz neke druge domene na sve ovo? S nama je Nikola Ivaniš, dogradonačelnik Rijeke, a ujedno i liječnik. Neću vas pitati o koronavirusu, jer od svih liječnika čuli smo toliko raznih interpretacija, ali evo, doista, što vi mislite o njemu kratko?
Pa o koroni ne bih govorio zbog toga što definitivno kao gastroenterolog nisam stručan za to područje. Sigurno je da pred sobom imamo ozbiljan virus i ozbiljnu epidemiju, ali isto tako imamo puno dilema i puno toga pitanja na koja vrhunska znanost u svijetu još nije odgovorila i zbog toga bi zaista čitavom nizu ljudi iz medicine bilo bolje da se daje manje izjava i da se ljudima iz bazične znanosti prepusti da riješe probleme pa da se onda o tome govori. Možda psihijatrima dati riječ, psiholozima? Pa u svakom slučaju kriza, svaka kriza nakon 10-12 dana izolacija ljudi itekako ostavlja na psihu posljedice i sigurno je da ćemo imati posla i sa tim aspektom, imamo ga već i danas, jer jednostavno nemoguće je imati velike brojeve ljudi u izolacijama i u zatvorenosti, a da ne bude psihičkih posljedica. A kao političar, kako komentirate mjere vlade? Kao političar iz riječkog kraja, PGS-ovac, oporba praktički današnje vlasti? Ma gledajte, od početka korona krize Hrvatska se postavila dosta zrelo. Provodile su se mjere koje su davale rezultate, a odmah tu da kažem, u Istarskoj i u Primorsko-goranskoj županiji te su se mjere od početka provodile temeljitije nego ostalim dijelovima Hrvatske. Zbog toga mi u ove dvije županije nikada nismo bili prava krizna žarišta korone i nismo to niti danas. A zašto su onda mjere za sve iste? E pa, to je ono što uvijek postoji, to nepoštenje. Uvijek je moguće da kad si ni kriv ni dužan, prođeš onako kao što prođe onaj koji je kriv. Definitivno je zbog toga šteta što se države u okruženju, u regiji, ponašaju kao da ne poznaju Hrvatsku. Italija, Slovenija, Austrija poznaju Hrvatsku kao svoj džep. Oni znaju da Istarska županija nije isto što i Splitsko-dalmatinska. Ni u čemu. Da Rijeka i Primorsko-goranska županija nije isto što i Zagreb. A mi imamo žarišta i krizu u Zagrebu i u Splitsko-dalmatinskoj županiji. U Istri i u PGŽ-u nemamo i zbog toga bi bio nužan regionalni, dakle selektivni, pojedinačni pristup. S čije strane? Njihove, austrijske ili naše? I sa naše i sa njihove. Zato mene veseli da je i ministar Beroš progovorio o tome da od Austrije očekuje regionalni pristup. Jer Austrija nas poznaje ne jedan dan, poznaje nas stoljećima. Kako ga izvesti? Netko može lagati praktički gdje je bio? Ma, gledajte, mislim, potpuno je jasno da tu ima puno problema. Međutim, što se može učiniti? Postoje već i prve vijesti koje nisu ni tako loše. Vi znate da je Italija kazala da nekoliko tisuća ljudi iz Istre, dakle, to će se odnositi na PGŽ, koji idu raditi u Italiju, neće imati nikakve ograničenja u odlasku i povratku sa rada. Naravno da se postavlja pitanje i studenata koji studiraju u Trstu, Padovi i tako dalje. Prema tome, Italija je tu pokazala se već sad u startu fleksibilnija od Austrije, ali ja očekujem da će i intervju ministra u Kuriru otvoriti prostor za razgovore i to je naravno očekujemo da hrvatska diplomacija radi svoj posao. Ministar koji je izjavio da je turistička sezona završena i da se okrenimo jeseni. Ma gledajte, ne bi ja to komentirao. Turistička sezona, godinama su se turistički djelatnici borili da ne završava na Veliku Gospu i ona hvala Bogu već godinama ne završava. Turistička sezona traje do kraja 8. mjeseca, uobičajeno dobra posezona u 9. mjesecu i zbog toga definitivno ne možemo tako razgovarati. Vi ste liječnik, idete po kongresima, a mi smo ovdje kraj pun kongresnog turizma. Od kongresnog turizma ne treba puno očekivati zbog toga što su svi u Europi pootkazivali praktično za ovu godinu sve kongrese. Ostalo je još neotkazano nešto kongresa u 11. mjesecu. Prema tome, uzdati se u kongresni turizam, ja mislim da nije dobro. Treba baciti utek sada na individualni turizam, na privatne iznajmljivače, na destinacije koje su razbacane, gdje se ljudi ne nalaze na masovkama. Ne očekujem kongrese. Hoće li grad Rijeka pisati neka pisma vladi? Ja mislim da nije nužno pisati stalno pisma. U subotu smo, stjecajem okolnosti, bili sa premijerom Plenkovićem i na obilježavanju blagdana Velike Gospe. Poslije toga smo vrlo ozbiljno o tome porazgovarali. Ja sam na tu temu isto mu postavio određena pitanja i izrazio očekivanja da bez obzira na probleme koji mogu biti u utvrđivanju ko od kuda dolazi, da Hrvatska mora od svojih susjeda,
a sve su članice Evropske unije. Dakle, svi smo u stvari dio jedne naddržave, da od njih imamo pravo zahtijevati taj selektivni pristup. Na koncu konca očekujemo da će i oni nešto slično trebati u 12. mjesecu, kada Sjeverna Italija očekuje da će se nešto zbivati sa skijanjem. Slovenija bez skijanja, bolje da ne govorimo, Austrija također. Prema tome, trebaju se i naši susjedi zamisliti kako će oni funkcionirati i kako će biti uvjerljivi u 12. mjesecu i u siječnju. Lijepo bi je to pristup, praktički starozavjetni, oko za oko, zub za zub. Sad ćete vi vidjeti kad mi nećemo dolaziti na skijanje kod vas. Ko će znat, a u ostalom do zime još dugo. Domagoj. Još mnogo ovakvih razgovora i još mnogo ovakvih pitanja. Hvala ti za danas. Ranko Stojanac javio nam se uživo iz Rijeke. Prije nego što se posvetimo ostalim domaćim temama, odlazimo nakratko u svijet. Pritisak na bjeloruskog predsjednika Lukašenka nastavlja se masovnim prosvjedima i štrajkovima radnika u javnom sektoru diljem zemlje. Liderica oporbe Svetlana Tihanovskaja izjavila je kako je spremna preuzeti prijelaznu vlast do organizacije novih izbora, međutim kojih prema Lukašenkovim riječima može biti samo preko njega mrtvog. Europski čelnici o Bjelorusiji razgovaraju na izvanrednom sastanku. Samit u srijedu. Nikad viđena slika u Bjelorusiji. Do sadašnja izborna baza. Radnici najvećeg bjeloruskog proizvođača traktora zvižde i urlaju na predsjednika države. Ako neko ne želi raditi, može otići sada. Niko vas neće zaustavljati. Vrata su otvorena. Ispričavam vam se na nepopularnim riječima, ali moram govoriti iskreno. Hvala vam. Sada se možete derati. Odlazi. U drugoj tvornici posjet liderice oporbe i potpuno drugačija slika. Hvala vam za vašu solidarnost. Hvala vam što se ne bojite. Bjelorusi, vi ste nevjerojatni. Ponosna sam što mogu biti tu s vama i poduprijeti vas, kao što vi podupirete nas. Volim vas. Štrajkovi prosvjedu radnika javnih poduzeća, koja čine 3/4 bjeloruske ekonomije, pridružili su se i radnici javne radiotelevizije, tražeći kraj medijske cenzure. Puno je emocija danas, razumite nas. Vidite mi ruke. Mogu reći da se kao snimatelj sramim toga da mi ignoriramo prosvjede i prikazujemo samo jednu stranu. Nemojte biti ljuti na nas ljudi. Svi smo mi radili u strahu, na rubu srčanog udara. Nadam se da će se sada sve promijeniti. Dan nakon najvećih antivladinih prosvjeda u povijesti Bjelorusije, Lukašenko tvrdi da novih izbora može biti samo preko njega mrtvog, te da se promjena vlasti ne može održati pod pritiskom ulice. No, kako javlja državna novinska agencija, spreman je na preraspodjelu vlasti i ustavne promjene. Iz izbjeglištva u Litvi odmah reagira jedna od liderica oporbe. Spremna sam preuzeti odgovornost i biti privremeni vođa nacije u razdoblju tranzicije. Kako bi se zemlja smirila, pustili se politički zatvorenici i stvorio legalni okvir i uvjeti za održavanje predsjedničkih izbora u najkraćem roku i s punom transparentnošću, što bi odmah prihvatila međunarodna zajednica. Rusija i dalje izražava spremnost pomoći Lukašenku prema zajedničkom sporazumu o sigurnosti, a Charles Michel zbog situacije za srijedu saziva izvanredni samit Europskog vijeća. Ivana Drgičević, N1. Napeto je u odnosima Grčke i Turske. Visoki predstavnik Europske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku Josep Borrell pozvao je u nedjelju Ankaru da odmah prekine potragu za nalazištima plina u Sredozemlju, nakon što je Ankara najavila nove aktivnosti. Ta objava iz Turske povećava napetosti i nesigurnost, naglasio je u priopćenju Borrell. Turska je u nedjelju objavila da će i dalje istraživati moguća nalazišta plina u spornom području na granici s Grčkom, ignorirajući pozive Europske unije nije na dijalog. Turska ratna mornarica objavila je da će istraživački brod Yavuz, koji se već mjesecima nalazi u ciparskim vodama, provoditi istraživanja jugozapadno od otoka sve do 15. rujna. Novi Zeland odlučio je odgoditi parlamentarne izbore za mjesec dana nakon što su se u zemlji pojavili novi slučajevi koronavirusa, objavila je premijerka Ardern.
I have decided on balance to move the election by 4 weeks to the 17th of October. At the end of last week, I was advised that this date is achievable and presents no greater risk than had we retained the status quo. A kad već ne može odgoditi izbore u SAD-u, Donald Trump nastoji što više prilagoditi sebi. Kako bi to spriječila, predsjednica zastupničkog doma Kongresa vratila je zastupnike na posao. Oni bi trebali usvojiti zakon kojim će onemogućiti ravnatelja američke pošte bliskog Donaldu Trumpu da organizacijskim promjenama uspori usluge pošte i oteža glatko odvijanje dopisnog glasanja na predstojećim izborima. Očekuje se naime da će glasanje poštom igrati veliku ulogu na izborima za novog predsjednika SAD-a u studenom ove godine zbog straha mnogih Amerikanaca od odlaska na birališta u jeku epidemije. Procjenjujući da bi mu veliki odaziv na takvu vrstu glasanja mogao umanjiti izglede za novi mandat, sadašnji predsjednik Trump ustrajno napada glasanje poštom, tvrdeći bez nekih posebnih argumenata da bi ono rezultiralo velikim izbornim prijevarama. Stručnjaci poručuju da je glasanje poštom, koje je koristio i Trump osobno, zaštićeno od manipulacija. Trump, po anketama, podsjetimo, se više zaostaje za demokratskim protukandidatom John Bidenom. Vraćamo se sada u Hrvatsku i odlazimo u Split. Rade Županović danas je pokušao odgonetnuti zašto su evidencije stranaca u Hrvatskoj koje vode turistička zajednica i MUP razlikuju za više stotina tisuća ljudi. Rade, jesi li uspio? Pitanje je to Domagoj koje muči brojne kolege novinara, ali ja bih kazao prvenstveno i one službe koje odgovor traže na to pitanje već posljednjih nekoliko desetaka godina i oni su zapravo bili prvi koji su trebali pronaći odgovor na to pitanje. Nažalost, odgovora s te strane nema. Mi smo se danas potrudili otkriti zašto je taj nesrazmjer u brojkama toliko velik. Naime, podaci kažu, primjerice, 10. kolovoza preko graničnih prijelaza u Hrvatskoj je ušlo oko 500 tisuća ljudi, a u sustavu e-vizitora prijavljeno ih je sutradan bilo svega 250 tisuća. Razgovarali smo danas sa predstavnikom turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije i iznajmljivačima u gradu Splitu, ali jednako tako i predstavnicima malog obiteljskog smještaja koji su pokušali pronaći neke logične odgovore na ovo pitanje. Predlažem da pogledamo što smo zabilježili. Optimistične procjene govore da nelegalno poslovanje obuhvaća 10% ukupnog turističkog posla, pesimistične i do 30%. A realnosti u korone sezoni, nažalost, bliže drugoj procjeni. Te brojke su uglavnom samo se o njima pretpostavlja. Niko ne zna, neko govori 20%, neko 30%, neko 50%, ali jednostavno nemate nešto čime bi se to moglo izmjeriti. Trebalo bi napraviti neko istraživanje, ali bez akcija inspektorata i bez odlučnih akcija države nemamo instrumenata za to izmjeriti. U razdoblju od 1. srpnja do 17. kolovoza 2020. na području svih područnih ureda obavljena su 164 inspekcijska nadzora nad poslovanjem privatnih iznajmljivača, odnosno nad pružateljima ugostiteljskih usluga u domaćinstvu, u kojima je utvrđeno 9 povreda propisa. U 155 inspekcijskih nadzora nisu utvrđene povrede propisa, za koje je u 6 slučajeva primijenjeno načelo oportuniteta, dok su u ostalim slučajevima izdana 2 prekršajna naloga, te je naplaćena jedna kazna na mjestu izvršenja prekršaja. Dvostruka šteta inspekcijskih nadzora gotovo da i nema, a time ni sankcija. Kazne se ne naplaćuju, a siva zona u turizmu do sad je pojela stotine milijuna eura. Šteta je puno veća nego ulaganje koje bi bilo da državni inspektorat i država regulira kvalitetnije te stvari. Ilegalnoj konkurenciji svjedoče i splitski iznajmljivači. Kažu nam kako je nesrazmjer u brojkama ulaska u Hrvatsku i prijava u sustav e-vizitor dugogodišnja realnost. Sad se zapravo kroz ove brojke i pokazuje točno stanje i koliko stvari je prikriveno. Dakle, koliko još ima nedosljednosti kod privatnog smještaja. Međutim, ljudi koji rade uredno, koji prijavljuju goste uredno i trebali bi, s obzirom na situaciju, na pandemiju i sve to skupa, zapravo bi trebali kontrolirati kretanje gostiju. Zbog sive zone u turizmu zabrinuti su i epidemiolozi, koji još jednom pozivaju na odgovornost. Mi ćemo sigurno napraviti i odraditi sve što treba u svrhu sprječavanja širenja epidemije i bolesti. Više nam onda uopće nije važno je li legalno ili ilegalno. Važno je da zaustavimo širenje, a ovaj dio nije naš, odnosno mi nećemo ništa po tom smislu raditi. Tako, evo, molim vas, ako imamo u sivoj zoni takvih situacija, da se jave. Istovremeno, oni turisti koji dalje pristižu nisu previše opterećeni pandemijom.
Na internetu, da, Bookingu, uspjeli smo jednostavno rezervirati. Došli smo osobnim automobilom i gledali gdje možemo ići i pronaći smještaj. Svi o tome zapravo govore, korona je top tema, mi smo opušteni i uživamo u našem odmoru. Kod rezervacija turisti najčešće koriste dvije globalne internetske platforme. Tamo se mogu prijaviti baš svi, a ni jedna ni druga nisu garancija legalnog smještaja. Postoje takve masovne prevare zato što se ne provodi niti autentifikacija fotografija, niti verifikacija adrese i nažalost niti se gleda da li postoji rješenje o iznajmljivanju privatnog smještaja. Iako će uvijek biti onih koji će plivati u mutnom, većina su ipak oni koji bi radije plovili čistim morima. Uvjereni su ako se mehanizmi unutar aparata dobro uspostave, kako ima nade da se crna ekonomija suzbije. Rade Županović, N1, Split. Domagoj, razgovarali smo danas zaista puno sugovornika. Jedan od njih koji nije htio stati pred kamere u šali nam je kazao kako je možda razlog ovom problemu i njegova supruga kad je njegov slučaj u pitanju. A on kaže, ja joj ostavim dokumente, a ona tek četvrti dan nakon što su nam gosti došli, dan prije nego što odlaze u svoju domovinu, prijavi u sustave vizitora. Šalu na stranu, riječ je zaista o velikom problemu. Kao što smo čuli u prilogu, od 20 do 50% su procjene, dakle, udjela sivog tržišta u turizmu, dakle sive ekonomije, koja zapravo velikim dijelom vuče sva ona sredstva koja bi trebala biti preraspodijeljena kako u državni, tako i u proračune lokalnih jedinica samouprave. Zgodno je to kako je kriva žena, a ne on osobno za kašnjenje u prijavi. Ali ostavimo se sada nestalih turista. Rade, još jedna informacija iz Dalmacije odjeknula je danas Hrvatskom. Riječ je o tome da je odstupio šef bračkog stožera za civilnu zaštitu i to uz pojašnjenje da nema više povjerenja u nacionalni stožer. Imaš li kakvih dodatnih informacija o tome? Mi smo s njim posljednjih sat vremena pokušali stupiti u kontakt, međutim bezuspješno. Ono što smo uspjeli doznat da je zapravo riječ o dva razloga, odnosno riječ je o privatnim razlozima i onim profesionalnim, kako je to i napisao na svom Facebook profilu. Kad su poslovni razlozi u pitanju, poznato je da je načelnik kriznog stožera otoka Brača ujedno i predstavnik vatrogasne zajednice otoka i opravdao je zapravo tu svoju ostavku brojnim aktivnostima koje u tom kontekstu provodi. A što se tiče privatnih razloga, naglasio je kako je zapravo riječ o neslaganju s odlukama nacionalnog kriznog stožera u Zagrebu i kazao je da jednostavno njegova logika, njegova osobnost njemu osobno ne dopuštaju da provodi u djelo, odnosno stavlja potpise i provodi u djelo sve one odluke koje nacionalni stožer donosi, a on ih kao predstavnik lokalnog stožera mora provoditi na terenu. Vjerujem da ćemo se i njegovim komentarima, ali i uopće ovakvim razvojem događaja baviti sljedećih dana. Rade, za danas hvala ti na uključenju. Ništa još uvijek od optužnice protiv Ivice Todorića i drugih u glavnom slučaju Agrokor. Iako danas ističe prvi rok od 30 dana koje je tužiteljstvo imalo za odluku ili podizanje optužnice ili odustajanje od kaznenog progona, Zagrebačko županijsko državno odvjetništvo još se nije odlučilo. Iskoristili su zakonsku mogućnost i produljili rok za dodatnih mjesec dana. Što kažu odvjetnici obrane, ali i tužiteljstvo u ovom i drugim predmetima protiv Ivice Todorića, raspitala se Vanja Kran. Uzeli su si još vremena. Zagrebačko tužiteljstvo produljilo je rok za mjesec dana. 17. rujna bi nakon iznimno duge istrage u kojoj su istraživali 11 godina dug period poslovanja Agrokora i 15 ljudi trebali odlučiti podižu li optužnicu ili ne. Kao što vam je poznato, radi se o posebno složenom i opsežnom kaznenom predmetu gospodarskog kriminaliteta, te je za dovršenje odluke potrebno dodatno vrijeme za analizu iznimno obimne prikupljene dokumentacije. Po zakonu taj se rok može produžiti za još mjesec dana, no odvjetnici obrane ne misle da za to imaju opravdan razlog. Složenost istrage, kažu, nakon što su probili instruktivni rok za dovršenje istrage za više od godinu dana, ne može tvrde biti opravdanje. To je očito da na njihovoj strani postoje problemi pri sastavljanju optužnice
No, ono što obrane očekuju je da će državno odvjetništvo se naći u još većim problemima kada tu optužnicu, ukoliko ju digne, preda sudu. Tako kažu jer su pripremili cijeli niz prigovora, prije svega na vještačenje, a imaju ih spremne i odvjetnici u drugoj istrazi protiv Todorića i drugih, koja je postala pravomoćna 2018. Tužiteljstvo istražuje pozajmicu Nexusa tešku 117 milijuna kuna Agrokoru. Istraga je produljena 2019. Probijeni su rokovi i još nije završena. U istrazi je provedeno vještačenje, ispitivani su svjedoci, prikupljena je materijalna dokumentacija i to je to za sada. Još uvijek daljnje odluke Županijskog državnog odvjetništva nema. Odvjetnici su uvjereni da im u prilog ide i nedavna pravomoćna odluka Upravnog suda po kojoj HANFA nije bila u pravu kada je oduzela licencu za upravljanje članovima uprave Nexusa koji su obuhvaćeni istragom tužiteljstva. Pravomoćno presudom je utvrđeno da nema kršenja, nije bilo kršenja niti zakona niti pravila fonda. A s obzirom da je cijela istražna teza utemeljena na tvrdnji o kršenju zakona o alternativnim investicijskim fondovima i pravila fonda, ne vidim načina kako bi se uspješno moglo podići optužnica. Zagrebačko tužiteljstvo pak odgovara da istraga traje i da dok traje nikakve detalje ne smije otkrivati javno, a dok čeka njihove odluke, Ivici Todoriću sudi se u prvom i za sad jedinom suđenju, u trećem i daleko najmanjem predmetu zbog izvlačenja 1.250.000 eura iz Agrokora. Ne, zašto ne želite ovdje? Molim? Ne treba. To se suđenje nastavlja u rujnu, a istovremeno čeka se drugostupanjski rasplet nakon što je Zagrebački općinski kazneni sud obustavio 12 od 13 optužnica koje je tužiteljstvo o aferi mjenice podiglo protiv Agrokorovih dobavljača. Vanja Kranic, N1, Zagreb. Još jedna vijest o Agrokoru stiže sa Zagrebačkog trgovačkog suda. Tamo su nagodbu postigli predstavnici Bank of New York Mellon, koja zastupa imatelje obveznica, i Adris Grupa, koja je osporavala njihova potraživanja. Adris Grupa jedan je od vjerovnika Agrokora koji nisu pristali na uvjete nagodbe. Uz ostalo, nije im bilo prihvatljivo ni to što imatelji obveznica nisu osobno sudjelovali u procesu, već su se sakrili iza skrbnika banke Mellon. Obveznice su u priči o Agrokoru vruć krumpir, jer među ostalim oštećenicima postoji sumnja da su ih neki njihovi vlasnici stekli u okolnostima u kojima su pojedini akteri potencijalno imali pristup povlaštenim informacijama. Adris je zato osporio njihovih ukupno gotovo 7 milijardi kuna potraživanja temeljenih na izdanim jamstvima. Iz rovinjske tvrtke za N1 potvrdili su da je nagodba u ovom sporu postignuta, jer, kako kažu, vođenje ove parnice više nije svrhovito. Nisu otkrili detalje nagodbe, ali upozoravaju da bez obzira na ovaj dogovor, Adris ustraje u zaštiti svojih interesa i ostaje pri svim pravnim sredstvima koja su pokrenuli protiv nagodbe u samom Agrokoru. Danas je počeo teći rok za prijavu kandidata na izborima u SDP-u. Saborski zastupnik Peđa Grbin, koji je najavio kandidaturu za predsjednika stranke, objavio je na društvenim mrežama svoje smjernice za oporavak SDP-a. Grbin smatra kako se SDP već godinama suočava sa ozbiljnim izazovima, pasivizacijom članstva i kroničnim nedostatkom konkretnih jasnih politika. Iako me žalosti da i nakon poziva i nakon reakcije i svega, u stvari nama će manje od trećine članica i članova imati pravo glasa. To pokazuje koliko nas posla čeka i koliko je ozbiljna ta unutarstranačka politika i taj unutarstranački rad kojim ću se morati baviti kada budem izabran za predsjednika stranke. Oni koje u stranci zovemo arhitekti izbornog poraza bi trebali snositi odgovornost za ovo što se dogodilo. Međutim, svoju odgovornost je prepoznao i javno o njoj progovorio isključivo Davor Bernardić, ostali nisu. Prave se kao da se ništa nije dogodilo, nastavili su dijeliti funkcije unutar Sabora, zauzeli su nekakve fotelje bez jasnih kriterija, bez uopće da nam je jasno kako je netko postao primjerice predsjednik Odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost kao izuzetno važnog oporbenog radnog tijela. Vršitelj dužnosti predsjednika SDP-a Zlatko Komadina objasnio je pak izborna pravila i otkrio što očekuje od budućeg prvog čovjeka SDP-a. Pa čujte, ja sam uvijek optimista. Vjerujem da ako se odluči
svjestan je da treba puno raditi za dobrobit stranke, da vrijednosti socijaldemokracije treba tumačiti građanima, mora se SDP vratiti na svoju stabilnost koju u svakom izbornom procesu dolazi malo do nestabilnosti. Ja vjerujem da će to biti i da ljudi će se kandidirati vodeći računa o svima, ne samo o sebi ili o pojedinim grupama. Na zagrebačkom krematoriju održan je posljednji ispraćaj Rajka Dujmića, velikog hitmakera i jednog od najcjenjenijih autora u povijesti hrvatske pop glazbe. Više stotina ljudi oprostilo se od zagrebačkog glazbenika, istovremeno se trudeći pridržavati se pravila Zavoda za javno zdravstvo. Rajko Dujmić ostat će zapamćen kao tvorac velikih hitova poput Skitnice, Milene, Za ona dobra stara vremena, ali i po neslužbenoj hrvatskoj himni Mojoj domovini. Rajko Dujmić bit će pokopan u Aleji Velikana na zagrebačkom Mirogoju. Prije vremenske prognoze vezane za Hrvatsku i jedna zanimljivost koja stiže iz Sjedinjenih Američkih Država. Najviša ikad zabilježena temperatura zraka od 54,4 stupnja Celzijusa izmjerena je tijekom vikenda u dolini smrti pustinji u Sjedinjenim Državama. Zabilježena temperatura još uvijek je na verifikaciji u Američkom nacionalnom vremenskom centru. Dolina smrti inače je najtoplije mjesto na svijetu gdje je prvi temperaturni rekord zabilježen još prije 100 godina. Cijeli američki zapad ovih dana pogođen je rekordno visokim temperaturama. Ne tako dramatično, ali potencijalno opasno vrijeme uskoro i u Hrvatskoj. Detalje donosi Tea Blažević. Lijepi pozdrav, dragi gledatelji. Nevrijeme prijeti. Već idućih sati na sjevernom Jadranu, u Gorskom kotaru i Lici, Zagorju i Međimurju može biti jakih proloma, oblaka, pa i tuče. Oborina će sutra biti još intenzivnija. Postavlja se pitanje hoće li sustavi odvodnje pojedinih gradova moći progutati toliku kišu. Pratit ćemo u svakom slučaju situaciju, a popratimo i najnoviji satelit. Nad našim područjima zadržava se vlažni nestabilan zrak, što će rezultirati burnim reakcijama atmosfere idućih sati. I tijekom noći će biti kiše i pljuskova, kao što vidimo uglavnom na sjevernom Jadranu u unutrašnjosti, gdje će noć biti pretežno oblačna. Sutra će već od jutra biti dosta tmurno, osobito na sjevernom Jadranu i u zapadnoj unutrašnjosti, gdje će dan početi jakim kišom i pljuskovima. Oborina će tek kasnije, vidimo, zahvatiti Slavoniju i Baranju, gdje će isto tako biti razvoja jačih oluja, osobito u zapadnim slavonskim područjima i u Posavini. Nešto povoljnija situacija zadržat će se na jugu. Kad smo kod juga, puhat će na moru sutra i postupno okretati na sjeverac i sjeverozapadnjak, pa i buru navečer na sjevernom Jadranu. Na kopnu će sutra dominirati jugoistočnjak i jugozapadnjak. Kako strujanje definira temperature, one će u noći i ujutro biti uglavnom u rasponu od 14 do 19, vidimo u unutrašnjosti duže obale više, pretežno od 20 do 25. Sutra će na moru biti najtoplije, da budem preciznije, u Dalmaciji do 30, dok će u ostatku zemlje temperaturne vrijednosti biti većinom od 23 do 28. Još malo svježije bit će u srijedu, koja će isto tako, vidimo, biti poznata po nestabilnostima, no u drugom dijelu tjedna vratit će nam se ljeto. I četvrtak i petak bit će sunčani i vrući. I bilo je to sve od nas. Hvala vam na pozornosti. Naravno, sve najnovije informacije i dalje pratite na našim web stranicama i na našoj aplikaciji za vaše pametne telefone. A u ime cijele ekipe Dnevnika, hvala na pozornosti i lijep pozdrav!